Općina Hum na Sutli slavi danas 25 godina postojanja. Bio je to period koji je obilježen značajnim kapitalnim ulaganjima u komunalnu infrastrukturu, ciljem stvaranja pretpostavki za bolji život žitelja Huma na Sutli. Taj je period vremena obilježen i značajnim ulaganjima u proširenje i modernizaciju humskih tvrtki, kao i otvaranjem novih proizvodnih pogona. Kratki osvrt na kapitalna ulaganja. Cestovna infrastruktura. Novosagrađeno je i modernizirano te asfaltirano oko 80 km općinskih cesta te oko 25 km županijskih i državnih cesta, sagrađeno oko 12 km nogostupa uz prometno najopterećenije ceste na području općine. Rekonstruirana je željeznička pruga od Đurmanca do slovenske granice u Lupinjaku, čime su stvorene pretpostavke za buduću bolju povezanost Huma na Sutli i njenog gospodarstva s ostatkom svijeta. Sanirana su mnoga klizišta i odroni diljem općine, te je sagrađeno 5 mostova preko Kosteljine, što je financirano uglavnom sredstvima općinskog proračuna uz pomoć Hrvatskih voda i Hrvatskih cesta. Vodoopskrba i odvodnja. Do 2007. godine bili smo jedna od općina u Krapinsko-zagorskoj županiji koja je bila samo djelomično pokrivena vodom i to iz susjedne Slovenije, te s većim brojem malih sekundarnih vodovodnih zajednica. Značajne aktivnosti financiranja vodoopskrbe i odvodnje započete su 2006. godine i traju do danas. Riješeno je 97% vodoopskrbe te oko 55% fekalne odvodnje s izgrađenim suvremenim postrojenjem za obradu otpadnih voda. U ove su projekte uložena značajna financijska sredstva od oko 54,5 milijuna kuna. Od toga Hrvatske vode u iznosu od 36,5 milijuna kuna, općina Hum na Sutli 10,6 milijuna kuna, Fond za regionalni razvoj 3,9 milijuna kuna, EU sredstva 3,2 milijuna kuna te Krapinsko-zagorska županija sa 251 tisućom kuna. Dograđeno je 250 kvadrata novog dječjeg vrtića te adaptirano odnosno obnovljeno 2/3 starog vrtića koji je suvremeno opremljen. Povećana je mogućnost prijema djece sa 104 na 145 svih vrtićkih skupina. Financiranje projekta potpomognuto je sredstvima Ministarstva regionalnog razvoja i EU fondova u iznosu od 700 tisuća kuna. Ukupna je vrijednost financiranja iznosila oko 2,2 milijuna kuna. Na nekoliko lokacija širom općine uređena su dječja igrališta i opremljena za druženja svih generacija, od najmlađih do najstarijih. Uređena su igrališta Orešje, Bijušek, Lupinjak, Ožveće, Sveti Vid, Lastine, Prišlin, Pereti, Mrzli Zdenec, Leskov Grm. Dograđena je i adaptirana te suvremeno opremljena općinska zgrada u kojoj su našle svoj sadržaj uz jedinstveni upravni odjel i mnoge udruge, od umirovljenika, limene glazbe, kuda, turističke zajednice i ostali, za potrebe odvijanja stalnih ili povremenih aktivnosti poput skupštine, raznih prezentacija, radionica te ostalih događanja. U okviru tih aktivnosti obnovljena je i opremljena općinska knjižnica. Ukupna investicija izgradnje, obnove i opremanja općinske zgrade bila je oko 5 milijuna kuna. Investiciju je provelo Ministarstvo regionalnog razvoja i EU fondova uz financijsku potporu od oko 3 milijuna kuna. Otkupljeno je zemljište i sagrađeno novo nogometno igralište NK Straža u Lastinama. Investicija oko 3,5 milijuna kuna financirana je isključivo iz općinskog proračuna. Preostaje još izgradnja pomoćnog objekta za potrebe normalnog funkcioniranja nogometnog kluba. Sagrađena je nova stambena zgrada u kojoj je osiguran prostor za potrebe nove zdravstvene stanice te ljekarne. Prostor i opremanje zajednički su financirali Vetropak Straža, Dom zdravlja te općina Hum na Sutli. Veći dio općine, dakle sva veća naselja te prometno najznačajnije opterećene prometnice, pokrivene su kvalitetnom ekološki prihvatljivom te energetski učinkovitom štednom LED rasvjetom, oko 60% općine. Do sada je u projekt javne rasvjete investirano oko 1,8 milijuna kuna, a projekt zamjene starih živinih rasvjetnih tijela novom LED rasvjetom potpomognut je i od strane Ministarstva graditeljstva sa 140 tisuća kuna. Vatrogasna zajednica općine Hum na Sutli. Svako od 4 dobrovoljnih vatrogasnih društava dobilo je po jedno novo vatrogasno vozilo, a financirane su redovne djelatnosti i održavanje postojeće opreme, domova te nabavka nove opreme. U vatrogastvo općine uloženo je preko 8,5 milijuna kuna. Socijalna osjetljivost i briga o svim generacijama žitelja općine na vrlo je visokoj razini. Počnemo od novorođenih, djece u vrtiću, pomoći osnovnoj školi gdje je dosegnut nadstandard, učeničke i studentske stipendije, nagrade za nadarene, udžbenici za osnovce, božićnice i pomoć umirovljenicima, pomoć socijalno ugroženim osobama i obiteljima, brojnim udrugama, općinskoj knjižnici.
Za navedene potrebe općina izdvaja oko 40% izvornih prihoda, što je oko 3,8 milijuna kuna na godišnjoj razini. Gospodarstvo općine. Uz 158 godina staru staklarsku tradiciju naše općine, govorimo o Vetropak Straži, ponosni smo i na ostale gospodarske subjekte, naročito na Omco Croatia, koja zauzima značajno mjesto na globalnoj svjetskoj razini. Posebno smo ponosni i na novootvorene tvrtke u proteklih 25 godina. Stražu IMO, BDF Servis, GP Špiljak, a koje su izgradile svoje proizvodne i uslužne kapacitete u novoj poslovnoj zoni Drajža i koje zapošljavaju također značajan broj radnika. Uz navedene tu su i Krklec Metal, Brenta, kompanija Žerjav, Lematrans, Kristal Podhraški i Stolomont te mnogi drugi. Pildek, Antonić, Grofelnik, Lovrenčić, Ogrizek. Općina je navedeno gospodarstvo oslobodila plaćanja komunalnog doprinosa u iznosu od preko 2,5 milijuna kuna. Značajna sredstva usmjeravaju se godinama na proširenje groblja te njihova uređenja kao i uređenja parkirališta uz ista, Taborsko, Prišlin i Lastine. Tu je i briga o okolišu te očuvanje prirode, eko-otoci, sanitarna odvodnja i uskoro novo reciklažno dvorište. A sada ukratko o aktivnostima 2017. godine. 2017. godinu zasigurno su obilježila značajna ulaganja u cestovnu infrastrukturu, vodoopskrbu i odvodnju te manje komunalne radove. Asfaltirano je preko 3,5 km cesta, što novo, što rekonstruirano, te uloženo oko 1,8 milijuna kuna. Riječ je o naselju Leskov Grm, cesta prema poslovnoj zoni Majcenićima, Druškovec Gora, Strmec, Brezno Gornje, Orešje, Prišlin, Vulica, Mali Tabor, Kurte, Lupinjak, Zalugi te veliki broj kraćih prilaza. Sanacija i rekonstrukcija dijela ceste Omco Majcenići potpomognuta je sredstvima Ministarstva regionalnog razvoja i EU fondova sa 300.000 kuna. Županijska uprava za ceste također je sanirala cestu Klenovec-Druškovec u dužini 1,2 km, dio ceste Grletinec-Košenine oko 600 metara te sanirano jedno veće klizište u Breznom. Hrvatske ceste su uz sufinanciranje općine sanirale jedno veliko klizište u Klenovcu vrijednosti preko 600.000 kuna. Radovi na državnoj cesti DC206 Humna-Sutli-Druškovec odvijaju se sporijim tempom od planiranog zbog složenih uvjeta gradnje te projektantskih prilagođavanja zahtjevima terena. Općina je odradila sve pripremne radnje za prvu fazu spojne ceste od graničnog prijelaza Humna-Sutli do graničnog prijelaza Mali Tabor. Za navedenu dokumentaciju općina je uložila oko 550.000 kuna. Nastavak aktivnosti na projektu izgradnje navedene ceste slijedi od strane Hrvatskih cesta. Završeni su radovi na fekalnoj odvodnji naselja Leskov Grm te dijela fekalne odvodnje naselja Klauže. Radovi su financirani EU sredstvima uz sufinanciranje općine sa oko 650.000 kuna. Završeni su radovi na izgradnji vodoopskrbnog sustava Visoka zona Lupinjak prva i druga faza. Radovi su financirani sredstvima Europske unije i Hrvatskih voda uz financiranje općine sa oko 250.000 kuna. Diljem općine postavljena su nova rasvjetna tijela u takozvanoj LED izvedbi. Postavljeno je oko 100 novih LED rasvjetnih tijela, energetski učinkovitih te ekološki prihvatljivih te uloženo oko 300.000 kuna. Izgrađena su nova dječja igrališta, Gorica, Prišlin, obnavljaju se stara. Završavaju se radovi na sanaciji područne škole Lupinjak, krovište, fasada, limarija i stolarija, sredstvima Krapinsko-zagorske županije uz sufinanciranje općine. Od projekata koje smo kandidirali na natječaje za EU sredstva izdvajamo odobreni projekt Reciklažno dvorište u iznosu oko 2,2 milijuna kuna i projekt rekonstrukcije općinske ceste Lupinjak-Klenovec-Taborsko u iznosu 7,5 milijuna kuna.